Dobrodošli u novo izdanje emisije Autoshop Magazine. Kroz današnju najbržu automobilsku avanturu u Bosni i Hercegovini kotrljaćemo se iz Španije, gdje smo po pozivu Mazdi došli na međunarodnu prezentaciju potpuno novog člana Mazdine porodice, crossovera CX-30. Međutim, kasnije ćemo se pozabaviti detaljima vezanim za novog člana porodice, jer ćemo prvo govoriti o centralnoj temi naše emisije, a to je sigurnost djece u saobraćaju, a ponajviše u automobilima. Još jednom, dobrodošli. Predmet posebne pažnje u cijelom svijetu kada je u pitanju sigurnost u saobraćaju jesu ranjivi učesnici u saobraćaju, prvenstveno pješaci, a posebno djeca. Djeca su najrizičnija skupina jer ovise o roditeljima koji, bar na ulicama Bosne i Hercegovine, često pokazuju nemar i svjesno stavljaju svoju djecu u rizične situacije u saobraćaju tako što, na primjer, drže dijete u krilu dok upravljaju automobilom. Svaki automobil ima jednu rubriku gdje kaže broj mjesta za sjedenje. Zabranjeno je držati bilo koga u krilu. Znači, mora biti na odgovarajućem sjedištu, onaj ko se prevozi u vozilu, i mora biti korišten uredno pojas za vezivanje. Tako da je situacija u kojoj roditelj drži dijete u krilu i upravlja automobilom stvar za krivični postupak protiv tog samog roditelja. Zakon je predvidio te stvari, zakon to zabranjuje, ali tu se radi o posljedicama koje mogu biti katastrofalne. Koliko katastrofalne, najbolje govori statistika. Svake 3 minute u svijetu smrtno strada jedno dijete. U Europi godišnje smrtno strada 800 djece uzrasta do 15 godina, a preko 100.000 djece pretrpi teže tjelesne povrede. Značajan broj ove djece bi bio spašen da se poštuju zakonska pravila, a istraživanje u Bosni i Hercegovini provedena 2017. godine dala su poražavajuće rezultate prema kojima petero od sedmero djece nije pravilno vezano u sjedalici. Samo 28% djece je bilo pravilno vezano u uslovima gradske i 29% u uslovima van gradske vožnje. Imate jasno propisane odredbe kad i po kojim uslovima se dijete prevozi u vozilo. Znači, dijete mlađe od 12 godina na prednjem sjedištu ne dolazi u obzir, osim ako nije dijete do 2 godine starosti koje se prevozi odgovarajuće nosioci, ako isključen airbag i dijete okrenuto glavom u smjeru vožnje. Na zadnjem sjedištu mogu se prevoziti djeca do 5 godina ukoliko su u posebnoj sjedalici za djecu, od 5 do 12 godina ukoliko sjede na odgovarajućem jastuku koji omogućava pravilno korištenje pojasa, i djeca starija od 12 godina prevoze se tako što treba da koriste zaštitni pojas kao i odrasli. Isključivanje zračnog jastuka u slučaju prevoženja malog djeteta na prednjem sjedištu izgleda nelogično, ali je opravdano jer airbag u slučaju udesa iz kućišta iskače brzinom od oko 380 km na sat. S druge strane, iako možda izgleda logično, ipak je neopravdano držati dijete u krilu, čak i na zadnjem sjedištu, a naročito ukoliko nije vezano. Roditelji često misle da je sigurnije držati dijete u krilu, njihovom krilu, majčinom krilu, da tako će ga zaštititi. Međutim, pri naglom kočenju ili sudaru, brzina svih nevezanih predmeta se povećava za 30 puta, tako da bi dijete od 10 kg doseglo težinu od 300 kg, te bi ga bilo nemoguće zadržati takve u krilu. Dakle, ukoliko se želi zaštititi dijete, onda je neophodno koristiti propisanu sjedalicu i sigurnosne pojaseve, jer je to jedini sistem pasivne sigurnosti koji zaista pruža zaštitu. Da biste bili sigurni da je sjedalica odgovarajuća, onda treba pratiti jednostavne propise. Dakle, ukoliko djetetova glava prelazi 2,5 cm iznad ivice naslona sjedalice, tada to znači da je dijete preraslo tu autosjedalicu, te morate zamijeniti sa autosjedalicom iz veće grupe. Onda kada dijete prestaje da koristi autosjedalicu, jeste kada dosegne maksimalnu težinu, odnosno 36 kg, ili visinu, najčešće 150 cm, odnosno kada je u mogućnosti da se veže pojasom iz automobila. Kupovina adekvatne sjedalice i novčano je pristupačnija od sukoba sa zakonskim propisima. Često maraka je kazna za prevoz djece na prednjem sjedištu,
i kazna za korištenje pojasa, odnosno sjedalice, kao i za odrasle kad se djeca prevoze na zadnjem sjedištu. Na kraju ne zaboravite, novčana kazna će se platiti i preblaga je za posljedice koje se mogu dogoditi u slučaju nezgode. Zbog toga izbjegavajte rizične situacije, propisano vozite djecu u automobilima i uvijek koristite sigurnosni pojas.